Ovo nikada nećete vidjeti u Eliti 8, nesvakidašnja scena na farmi, izazvala šok među gledaocima. Ono što je mnogima zapalo za oko jeste atmosfera u kojoj farmeri uživaju, za razliku od elitara. Iako su uslovi u kojima borave prilično drugačiji, takmičari su uspjeli da oduševbe gledaoci time što su ujedinjeni da svakom pono osobu učine da bude dobro. Tako je ženski deo učesnika danas spremio doručak za sve, kao i za gazdu Kristijana Golubovića, koji nije krio oduševljenje zbog ovog divnog gesta. Uz to, farmerke su spremile i ručak, a pre obedovanja očitali su molitvu i u miru seli da jedu. Gledaoci nisu ostali imuni na ovo jedinstvo, te su uporedili prizori iz ovog doma sa belom kućom, gdje takmičari neredko kradu hranu jedni drugima, kriju po raznoraznim štekovima i nisu skloni deljenju.